Lijep pozdrav. Evo nas opet uz temu budžetiranje danas. Današnja tema je prilično interesantna s obzirom na to da će pokriti jako velik dio tema koje smo do sada obradili i sintetizirati znanja koje smo do sada ostvarili, prikupili u prethodnim predavanjima. Dakle, danas se bavimo budžetiranjem. Budžetiranje kao takvo je esencijalno za svako poduzeće. Uzima u obzir sve ono što se u poduzeću radilo, događalo u prethodnom periodu i planira na daljnje periode. Dakle, sintetizira znanja iz kratkoročnog, dugoročnog planiranja, upravljanja obratnim kapitalom, vremenske vrijednosti novca, određivanja profitabilnosti i novčanih tijekova. Dakle, postoji nekoliko koraka koje koristimo kako bismo radili budžetiranje, odnosno planiranje isplativosti naših projekata. Sve te korake danas ćemo proći kroz jednu studiju slučaja za koje ćete rješenja naravno imati, ali ću vas također voditi korak po korak. Prva stvar u budžetiranju koje treba voditi iznimno mnogo računa je da identificiramo u poduzeću novčane tijekove koji će biti dio budžetiranja. Dakle, poduzeće ne čini dobit od poslovanja, nego novčani tijekovi koje poduzeće proizvodi, odnosno generira. Kada analiziramo novčane tijekove, njima uzimamo uvijek njihovu diskontiranu vrijednost. Jer da bismo danas znali je li neki projekt isplativ, profitabilan, isplatili se uopće uključivati ga u budžete, trebamo odrediti njegovu isplativost. To ćemo raditi tako da ćemo raditi analizu diskontiranih novčanih tijekova, koji je jedan od najkorisnijih financijskih alata i danas ćete ga naučiti koristiti. Ono što je vama tu najinteresantnije, što sam već u financijama spomenula, financije nisu egzaktna znanost. Mislim, jesu znanost, ali pogotovo ovaj dio budžetiranja koji mene najviše uvijek iznenađuje i koliko on može biti kreativan i više je umjetnost nego znanost. I svi modeli koje uvijek radite za svoje poslovanje, bilo to mikro, malo, srednje ili ogromno poduzeće, uvijek uključuju cijeli niz pretpostavki i tjeraju vas da budete jako orijentirani i na tržišna kretanja i na konkurente i na sve politike koje se događaju unutar vašeg poslovnog pothvata. Ovaj dio oko budžetiranja važno je spomenuti da se ista metoda koristi i za vrednovanje i projekata koje ćete imati u poduzeću, ali i samog poduzeća kao takvog. Pogotovo ako ćete jednog dana htjeti tražiti dio vlasnika na tržištu, pristupati eventualno investicijskim fondovima rizičnog i privatnog kapitala, individualnim investitorima ili čak tražiti kredit u banci. Ovo je jedno napredno znanje i iznimno je korisno. Kada govorimo o novčanim tijekovima, svaki projekt, a ja ću se sada više fokusirati na projekt, iako ista znanja možete iskoristiti i za samo poduzeće. Svi financijski ti novčani tijekovi imaju 3 faze. Dakle, postoje novčani tijekovi koji su na početku projekta, to je primjerice kupovina opreme, neki inicijalni troškovi za obrtni kapital i slično. Imate novčane tijekove koji se događaju tijekom projekta, koji označavaju inkrementalne prihode i inkrementalne troškove. Inkrementalno znači da generira se dodatni tok na razini poduzeća, koji je nastao kao posljedica ulaganja u ovom primjeru projekt. Naravno, novčani tijekovi koji su i tijekom projekta ili tijekom životne faze poduzeća su i porezi i sve promjene koje se događaju u neto obrtnom kapitalu.
Pri kraju projekta najčešće prodajete opremu koja je vezana za projekt, možda neka specifična oprema, dolazi do troškova zatvaranja poslovanja i naravno likvidacije neto obrtnog kapitala. Dakle, smanjujete zalihe, naplaćujete potraživanja i plaćate dobavljačima. Kada govorimo o elementima novčanog tijeka, dakle svih tih novčanih tijekova koji će se pojavljivati kroz različite faze, odnosno u različitim periodima, svaki novčani tijek ima 3 elementa koje smo već obradili u temi izvještaja o novčanom tijeku, odnosno novčani tijekovi. Imamo novčani tijek iz redovne aktivnosti, fiksne imovine, odnosno investicijskih aktivnosti i promjene u obrtnom kapitalu u ovom slučaju, odnosno redovne aktivnosti. Naravno da ne morate raditi ogromne izvještaje za ove potrebe, možete vrlo kratko izračunati kolike će to biti promjene u vašem obrtnom kapitalu kako biste u konačnici kao sumu ova 3 novčana tijeka dobili nešto što se zove neto novčani tijek poduzeća. Sve to odrađuje se kroz jedan temeljni princip koji se zove diskontiranje novčanih tijekova, a u financijama smo čak uspjeli napraviti i nešto što se zove analiza diskontiranih novčanih tijekova. Dakle, ta DCF metoda je najčešće korištena metoda za procjenu vrijednosti i projekata i poduzeća i služi za određivanje intrinzične vrijednosti. Tu je jako bitno napomenuti opet i zbilja kontinuirano iznova napominjemo da postoji iznimna razlika u diskontiranju novčanih tijekova i dobiti. Kada diskontiramo, odnosno određujemo vrijednost poduzeća, odnosno projekta, diskontiramo uvijek novčane tijekove, a ne dobit. I uvijek diskontiramo u projektima novčane tijekove koji su posljedica projekata ili kod poduzeća novčane tijekove koji su posljedica poslovanja poduzeća. Kada imamo nominalne novčane tijekove, diskontiramo ih nominalnom diskontnom stopom. I uvijek odvojite investicijske odluke od financijskih, već ste naučili što one znače. Projekti i poduzeća su atraktivni zbog keša koje će generirati za isplatu dioničarima, odnosno vlasnicima poduzeća ili reinvestirati u poslovanje. I prisjetite se one distribucije neto dobiti, gdje dio neto dobiti uvijek odlazi u poduzeće kao zadržana dobit, a drugi dio neto dobiti može otići vlasnicima poduzeća. I zato govorimo da taj dio koji se reinvestira se, generira dodatan keš u poduzeću. Dakle, dio neto dobiti ne mora se zadržati u poduzeću, može otići vlasnicima. Zato je važno da razmišljamo o diskontiranju novčanih tijekova, a ne o diskontiranju neto dobiti. Idemo odmah na primjere. Ti primjeri koje imamo su vodilja kako bismo vidjeli kako cijeli sustav uopće može izgledati. Analizirate neki investicijski prijedlog koji ste dobili za poduzeće i taj prijedlog košta 2000 eura i očekuje se da će donijeti novčani tijek od 1500 eura u prvoj godini i 500 eura u drugoj godini. Ipak mislite da oportunitetni trošak kapitala za vaše poduzeće je 10% i izračunat ćete sadašnju vrijednost novčanih tijekova na sljedeći način. Dakle, uzet ćete novčane tijekove koje imate u prvoj i drugoj godini. Vidite da smo drugu godinu stavili na potenciju druge godine kako bismo kroz vremensku vrijednost novca dobili izračun sadašnje vrijednosti. Iz ovog proizlazi da je vrijednost projekta puno manja nego što je njegov trošak. Trošak projekta je 2000 eura. Ako je vrijednost projekta, sadašnja vrijednost projekta, odnosno sadašnja vrijednost novčanih tijekova projekta manja nego što je to njegov trošak, to je projekt koji ima negativnu neto sadašnju vrijednost i već znamo da projekti sa negativnom neto sadašnjom vrijednošću su nešto u što nećemo ulaziti. Ma koliko god mi bili možda sentimentalno vezani
uz određen projekt i smatrali da bi to moglo super donijeti prihode poduzeću, dobit poduzeću, novčane tijekovi puno drugačiju priču pričaju. Dakle, u poslovanju treba ipak odvojiti investicijske od financijskih odluka, ali treba odvojiti i sentiment od poslovanja. U poslu ipak trebate malo drugačije promatrati svoje poduzeće. Idemo na zapravo na isti primjer, ali na drugu analizu. Ako je projekt koštao 2000 eura danas, računovođe bi taj iznos tretirale kao tekući trošak. Umjesto toga, taj iznos u pravilu amortizirate tijekom sljedeće 2 godine pri razračunavanju računovodstvene dobiti. I od novčanog tijeka bi se oduzeo iznos amortizacije, čime bi sustav izgledao ovako. Dakle, računovodstvena dobit ispada u ovoj zadnjoj godini da je negativna. Računovođa, odnosno računovodstveni stručnjaci, bi projecirali tu računovodstvenu dobit od tih 500 eura u prvoj godini i gubitak od 500 eura u drugoj godini i onda bi rekli da u pravilu poduzeće ne zarađuje ništa. No, ako je taj providni NPV gdje diskontirate te dobiti pozitivan, sjetite se onoga što smo računali financijski. Novac koji ste u ovom projektu, koji je evidentan gubitaš, dobili, ostvarujete povrat ravan 0. A mogli ste zaraditi 10% tako da ste uložili vlastiti novac, odnosno novac poduzeća, negdje u neku drugu investiciju ili na tržište kapitala. Kada računate neto sadašnju vrijednost, odnosno NPV, priznate troškove investicije u trenutku njihovog nastajanja, a ne kasnije kada se javljaju u obliku amortizacije. Prisjetite se, rekli smo da amortizacija je negotovinski trošak. Projekti su uvijek financijski atraktivni zbog keša koji generiraju za isplatu vlasnicima ili reinvestiranje u poslovanje. I upravo zato fokus procjene vrijednosti, odnosno isplativosti u budžetiranju za projekte, odnosno poduzeća, uvijek trebaju biti novčani tijekovi, a ne dobit. Kada bi projekt, odnosno poduzeće dobilo nekakav zamah, projekt recimo, to znači da poduzeće treba uložiti značajna sredstva u opremu, postrojenja, istraživanja, marketing i slično. Svi ti novčani tijekovi u pravilu su negativni i predstavljaju odljev za poduzeće. S druge strane, ako se dio strojeva, alata koje ste koristili za svoj biznis ili baš za taj specifični projekt više neće koristiti na kraju projekta jer je vrlo, vrlo specifično i odlučite to na kraju projekta prodati, možete ostvariti primitak od prodaje materijalne imovine, što će predstavljati pozitivan novčani tijek za poduzeće. Dakle, trošak nove imovine se uvijek umanjuje za kapitalizirane izdatke, dakle troškovi do opreme, stavljanja u funkciju i slično, i povećavaju se za smanjenje razine, odnosno povećanje ili smanjenje razine obrtnog kapitala, pri čemu dobivate neto primitak također od prodaje stare imovine, umanjujete to za poreze i dobijete početni novčani izdatak. Bez brige, proći ćemo to na primjeru. Kad govorimo o obrtnom kapitalu, možda se sjećate, ali obrtni kapital je razlika između tekuće imovine i tekućih obveza. Glavne stavke su vam gotovina, potraživanja, zalihe i naravno kratkoročne obveze su obveze prema dobavljačima. Ili eventualno neke druge kratkoročne obveze, obveze za plaće, obveze za poreze ili nešto što je nedavno nastalo, ali još uvijek niste to platili. Većina projekata kao posljedicu uvijek ima dodatno ulaganje u obrtni kapital, jer to je jednostavno nešto bez čega poslovati ne možete. Primjerice, prije nego što krenete u nekakvu proizvodnju, morate uložiti zalihe sirovina i materijala.
Kada isporučite proizvod, povećat će se potraživanja od kupaca, dakle, prodali ste zalihe, povećaju se potraživanja od kupaca, sljedeće godine kad poslovanje raste, treba će vam još više zaliha. I još više ćete se zadužiti možda kod dobavljača, imat ćete još više generiranih potraživanja jer je prodaja porasla. Dakle, ulaganje u obrtni kapital, kao i bilo koje ulaganje u dugotrajnu imovinu, u kapitalne izdatke, uvijek će rezultirati odljevom gotovine. I to povećanje obrtnog kapitala zbilja je ulaganje i to je negativan novčani tijek za poduzeće. Smanjenje obrtnog kapitala implicira pozitivan novčani tijek, a smanjenje obrtnog kapitala najčešće se događa kada poduzeće odluči na kraju poslovanja projekta likvidirati svoj dio obrtnog kapitala. Dakle, maknuti ga iz poslovanja jer više nije potrebno. Naplatiti potraživanja, platiti dobavljačima i riješiti se zaliha. Naravno, u ovom dijelu je bitno razmišljati i o točki pokrića. Jer u točki pokrića smo vrlo često prethodno razmišljali na način koliko mi unutar poduzeća smo zaista uspjeli ostvariti prihoda. Pa pri analizi točke pokrića, koja je jedan od elemenata analize u budžetiranju, treba razmišljati uvijek o tome koliko je troškova bilo fiksno na određen period, a koliki dio troškova je varirao s obzirom na proizvodnju. Idemo sada na jedan primjer analize točke pokrića. Zamislite da poduzeće ostvaruje prihode od 16 eura, ima varijabilne troškove od 13 eura i fiksne troškove od 2 eura i amortizaciju od 0,45 eura. Varijabilni troškovi u ovom slučaju su 81% prihoda, otprilike. Dakle, za svaki dodatan euro prihod od prodaje, troškovi se povećavaju za 0,81 euro. Lako možemo odrediti tu i obujam poslovanja koje poduzeće treba ostvariti kako bi izbjeglo gubitke. A ako poduzeće ništa ne proda, račun dobiti i gubitka prikazat će fiksne troškove od 2 eura i amortizaciju. Dakle, to je sve fiksno. I u konačnici će ostvariti računovodstveni gubitak od 2,45 eura. Ja cijelo vrijeme gledam ove vaše dolje podatke da vam ne bih nešto krivo rekla. Svaki euro prihoda smanjuje taj gubitak za 1 minus 0,8125 eura. Dakle, što je 0,1875 eura. Tako da bi se pokrili fiksni troškovi i amortizacija, potrebni su vam prihodi od 2,45 kroz tih 0,1875, dakle 13,06 eura. Na ovoj razini prihoda poduzeće ostvaruje točku pokrića. Općenito vrijedi da razina prihoda u točki pokrića jednaka je odnosu fiksnog troška i amortizacije i dodatnog profita od svakog dodatnog eura prihoda. Sada, moje pitanje je vama. Biste li bili sretni s investicijom koja bi vam nakon 5, 10, 15 godina vratila stopu povrata koja je jednaka 0? Naravno da ne. Možda čak i ostvarite točku pokrića na tu neku investiciju, ali povrat jednak 0 ne nadoknađuje vremensku vrijednost niti rizik kojem ste izloženi, ali sigurno niti inflaciju. Dakle, projekt koji ostvaruje računovodstvenu točku pokrića vrlo vjerojatno ima, ne da vrlo vjerojatno, nego sigurno ima negativnu neto sadašnju vrijednost. To je projekt koji pokriva ulaganje, ali ne pokrivaju oportunitetni trošak vašeg kapitala koji je uložen u projekt, dakle vlasničkih sredstava. Projekt koji ostvaruje računovodstvenu točku pokrića nije projekt koji želimo unutar poduzeća, jer ima negativnu neto sadašnju vrijednost. Idemo sada na studiju slučaja. Ispred vas se nalazi tekst. Pročitajte tekst studije slučaja, zaustavite snimku.
Ja sada krećem sa elaboracijom studije slučaja. Nakon što smo razmotrili pojedine dijelove analize novčanih tijekova, sad ćemo ih sastaviti u cjelinu. Kao vlasnik poduzeća trebate analizirati prijedlog iskopa i prodaje malih taloga visokokvalitetne gline za modeliranje. Prva stvar koju ćemo napraviti, analizirat ćemo ulaganje u dugotrajnu imovinu. Dakle, projekt zahtjeva ulaganje u dugotrajnu imovinu od 10 milijuna eura. Nakon 5 godina zalihe rude ste iscrpili i opremu možete prodati za 2 milijuna eura. A ta projekcija već uzima u obzir utjecaj inflacije. Ako prodate opremu, Porezna uprava će provjeriti treba li platiti porez na tu transakciju. Naravno da treba. Dakle, razlika između prodajne cijene od 2 milijuna eura i knjigovodstvene vrijednosti opreme tretirat će se kao oporeziva dobit. Pretpostavimo da poduzeće je amortiziralo svoju opremu za ovaj projekt do kraja, tako da knjigovodstvena vrijednost opreme na kraju 6. godine, u trenutku kada se oprema prodaje, biti će 0. I morat ćete platiti porez na dobit na svih 2 milijuna eura. Prodaja opreme u 6. godini rezultirat će dodatnim poreznim obvezama u iznosu od 35% puta tih 2 milijuna eura kolika je tržišna vrijednost opreme. Što znači da ćete platiti 0,7 milijuna dolara ili eura. Potpuno je nevažno. Novčani tijek koji će proizaći iz toga biti će sljedeći. Dakle, ostatak vrijednosti umanjen za porez na dobit je 1,3 milijuna eura. I grafički izgleda ovako. Dakle, 0. godina je uvijek ona godina u kojoj se događaju inkrementalne investicije. Ali pazite, tu uvijek postoji nešto što se zove nepovratan trošak. Troškovi koji su nastali prije nego što ste vi odlučili investirati. Možda istraživanje imali uopće gline na tom području. Ali prije nego što ste kupili strojeve i opremu i krenuli u projekt, dogodilo se nešto što se zove nepovratan trošak. Grafički naše ulaganje u dugotrajnu imovinu izgleda ovako. Primjećujete ovdje da se dogodio i porez koji ste platili, što znači da investicijski novčani tijek, odnosno cash flow iz investicija, izgleda ovako. Neovisno tome što ovdje se nalaze nule, što se ništa nije događalo, i dalje tek u 6. godini se dogodio pozitivan novčani tijek od 1,3 milijuna eura. I važno ga je staviti u ispravan vremenski kontekst i zadržati ga u toj 6. godini, jer njegovim diskontiranjem dobit ćemo mnogo manju vrijednost njegovu danas. Druga stvar koju moramo paziti u budžetiranju je projekcija obrtnog kapitala. I o obrtnom kapitalu smo jako puno već pričali. Dakle, ako znamo da poduzeće očekuje prihode od 15.000 eura, u drugoj 15.750 eura, ipak to poduzeće neće baš u prvoj i drugoj godini primiti te iznose, jer kupci neće odmah podmiriti svoja dugovanja. Tako da smo tu pretpostavili da kupci u prosjeku plaćaju 2 mjeseca nakon isporuke robe, što znači da 2/12 godišnje prodaje bude naplaćeno do sljedeće godine. Ti neplaćeni, odnosno nenaplaćeni računi se uvijek evidentiraju kao potraživanje od kupaca. Primjerice, u prvoj godini poduzeće će imati potraživanje od kupaca od 2/12 puta 15.000 eura, što je 2.500 eura. Sad, gledajte i rashode. Prognoza u ovom studiji slučaja je da će rashodi iznositi 10.000 eura u prvoj i 15.000 eura u drugoj godini. Ipak neće toliki iznos keša napustiti poduzeće tijekom 2 godine, s obzirom na to da firma mora iskopati glinu prije nego što ju proda. Dakle, ruda se prenosi na zalihe, a računovođa vam uzima u obzir troškove proizvodnje kao odbitnu stavku sve dok se ruda ne proda. Pretpostavite da se 15% troškova javlja prethodne godine kad poduzeće gomila zalihe sirovine, dakle gline. Investicija u zalihe, dakle iznosi 15% puta tih 10.000 eura, što je
1500 eura u nultoj godini, dakle u startu u investicijskoj godini i još dodatnih 15% od 10.500 eura odnos u prvoj godini. Zapamtite, investicijska godina je onaj nulti period. Nulti period je investicijska godina. Projekcije obrtna kapitala su također prikazane na tablici ispred vas. Dakle, vidite kako otprilike projekcije obrtnog kapitala izgledaju. Te projekcije obrtnog kapitala su u pravilu ulaganje, odnosno stanje obrtnog kapitala, odnosno ulaganje u obrtni kapital. Kao što vidite na primjeru, obrtni kapital se povećava u godinama od 1. do 4. i onda se počne smanjivati, zato što poduzeće sa svojim projektom ide prema kraju. I na samom kraju mora stanje obrtnog kapitala, zalihe, potraživanja i dobavljače likvidirati. Ulaganje u sam obrtni kapital u prvim godinama projekta je sve veće, jer se projekt širi i raste i aktivnost raste. Ali u kasnim godinama ulaganje u obrtni kapital se smanjuje. Dakle, novčani tijek od obrtnog kapitala reflektira inverznu promjenu onoga što se događalo kao ulaganje u obrtni kapital. Dakle, stanje obrtnog kapitala imamo na prethodnom slajdu. Ulaganje u obrtni kapital je upravo ovdje zadano i novčani tijek je negativna promjena toga. Dakle, koliko je novca zaista za to otišlo. Kada imamo sada i obrtni kapital, moramo promotriti i redovne aktivnosti, odnosno one operativne poslovne aktivnosti poduzeća. Poduzeće očekuje da će prodati 750 kg gline godišnje po cijeni od 20 eura po kilogramu. To znači da će imati prihode od 15 milijuna eura na godišnjoj razini. Možda možemo čak reći da je to nekakav početan prihod. Ali pazite, inflacija će biti godišnje 5%. I sada ako cijene gline budu usklađene s inflacijom, to znači da svake godine moramo povećati prihode za dodatnih 5%. Projekcija prihoda se naravno prekida nakon 5. godine kada više nemamo rad u projektu, isključivo u ovom projektu, i u 6. godini radimo kompletnu likvidaciju. Novčani tijek iz redovne aktivnosti izgledat će onda ovako. Dakle, prihodi koji su proizašli iz prihoda od prodaje gline minus rashodi koji su troškovi, dodamo amortizaciju koja je vezana na dugotrajnu imovinu i dalje je sve matematika. Prihodi minus rashodi minus amortizacija daju nam dobit prije kamata i poreza. Odbijemo trošak poreza, dobivamo neto dobit. Novčani tijek iz redovnih aktivnosti nam je neto dobit uvećan za amortizaciju. Zašto je uvećan za amortizaciju? Jer amortizacija jedina od svega ovoga što vidite na skrinu, na monitoru, nije gotovina, nije keš. I izvlačimo ju iz projekta. Radimo vrijednosno usklađenje. Dakle, rashodi, dakle vezano na prethodni slajd, rashodi i prihodi su nam dali, prihodi umanjeni za rashode i amortizaciju su nam dali u konačnici dobit prije kamata i poreza, platili smo porez i dobili smo neto dobit. Novčani tijekovi iz ovog projekta su pozitivni i čak solidno izgledaju. Sada kada imamo novčane tijekove iz ulaganja u dugotrajnu imovinu, novčane tijekove iz obrtnog kapitala, odnosno ulaganje u obrtni kapital i novčane tijekove iz redovnih, odnosno poslovnih aktivnosti ili operativnih aktivnosti, možemo sintetizirati sve i dobiti ukupan novčani tijek projekta. Novčani tijek projekta dobijemo tako da sve to zbrojimo. I ne treba zaboraviti i onaj nulti novčani tijek i onaj što se događa u 6. godini. Sve zajedno ih spojimo, diskontiramo po 12% cijeli sustav i dobijemo neto sadašnju vrijednost projekta od 4.222,59 eura. Što mislite? Je li ovo bio isplativ projekt?
Naravno da je bio isplativ projekt zato što je neto sadašnja vrijednost pozitivna. Itekako pozitivna. Ovaj projekt koji je generirao dodatnu ekonomsku dobit cijelom poduzeću, što znači da je to projekt koji treba uzeti u obzir. U budžetiranju kapitala ovo je bio samo jedan primjer, ali u budžetiranju kapitala uvijek treba voditi računa o tome koji su to novčani tijekovi koje će poduzeće uzimati u obzir pri izračunu isplativosti određenih investicija, kako će budžet određene investicije, odnosno određenog projekta izgledati, u kojem trenutku nastaju koji troškovi i kako će novčani tijekovi biti u konačnici diskontirati. Diskontirani novčani tijekovi uvijek će vam davati dvije vrijednosti, ili internu stopu rentabilnosti ili neto sadašnju vrijednost. Tako da krenete sa takvim projektima koji imaju pozitivnu neto sadašnju vrijednost i svaki projekt koji će ući u vaše poduzeće, pokušajte ga pravilno izbudžetirati, odnosno donijeti pravilnu odluku o budžetiranju kapitala.